Sastavni dio Štimac Centra dentalne medicine je i zubotehnički laboratorij. Čine ga vrhunski obrazovani i obučeni dentalni tehničari koji stalnim edukacijama i pomoću najnovijih tehnologija održavaju visoki standard kvalitete u izradi protetskih nadomjestaka. CAD/CAM tehnologija ili CAD/CAM revolucija u dentalnoj medicini sistem je računalnog dizajniranja zubi u samo nekoliko koraka. Izbrušeni se zubi snimaju te se dobiva uvećana slika koja otkriva i najmanje greške te tako omogućuje njihovo pravodobno ispravljanje. Ako virtualni zub zadovoljava sve uvjete, estetske i funkcionalne, slijedi odabir materijala za izradu ljuskice, krunice ili mosta odgovarajuće boje, tvrdoće i transparentnosti. U sljedećoj se fazi odabrani keramički blok umeće u glodalicu, koja prema uputi računala u samo 10 minuta izrađuje novi protetski nadomjestak. CAD/CAM tehnologija omogućuje izradu jedinstvenog nadomjestka koji djeluje savršeno prirodno i ispunjava očekivanja i najzahtjevnijih pacijenata.